dobrodošo mjeseče, šta to gledaš ti? Jel to dio srca mog, dio moje ljubavi? Dal su duge godine ostavile trag, ili svjetlost njegova nikad ne gubi sjaj? Čarši dozivaju uzdasi. Ah, to moje Šehero Sarajevo, dušom nikad nisam otišao. I dok srce kroz Sarajče prolazi, i tijelo će pohrli. Sama ovaj dan
pada, što sam stao.